Iako nas do Mladi festa dijele još dva tjedna, u Međugorju su nas zatekli ovakvi prizori. U Međugorju osjetim prisutnost Majke Božje koja daje ljubav, sreću i mir u srcu. Došla sam sa sestrom i sunukom. Predivno se osjećam ovdje. Zadnje dvije godine nismo mogli dolaziti radi korone. I evo sad smo sretni što smo opet došli. Pa, nažalost, na Mladi festu nećemo moći biti, nemamo tada godišnji, ali ja dok sam još mlađa bila, ja sam pjevala u zboru 2010. godine, tako da svake godine smo tu u Međugorju. Došla sam jer je moj muž preminuo prije dvije godine. Obećala sam to, ali zbog COVID-a nisam mogla doći do sada. Došla sam ovdje jer su mi brat i sestra poslali sliku Međugorja još prije 24 godine i još onda sam odlučila doći. Jedinstveno je ovo iskustvo. Jedni smo od onih koji imamo i dvoje djece i gajimo ih, da poštuju našu kršćansku vjeru, da se moli. I eto, kad god dođemo ovdje u Međugorje, nekako se posebno osjećamo. Iako su visoke temperature, u Međugorju na svakom mjestu imaju neke grupe gdje se čuju različiti jezici svijeta. Trenutačno boravi oko 4000 hodočasnika, a za Mladi fest očekuje se puno veći broj. Tako da ćemo i ove godine bez sumnje ugostiti nekoliko tisuća ljudi iz svih krajeva svijeta. Uobičajeno je da u tom tjednu bude preko recimo 50-60 država svijeta zastupljen. Tako da se nadamo da će i ove godine iz otprilike tolikog broja država biti zastupljeni pretežno mladi ljudi. Prije podne služile su se mise na stranim jezicima. Tako smo zatekli vjernik u crkvi Svetog Jakova kada se služila misa na talijanskom jeziku. Mladi fest počinje 1. kolovoza i trajaće sve do 6. kolovoza. Poslijepodnevni program će počinjati u 17 sati zbog visokih temperatura. Svjedočanstva, krunica, sveta misa, klanjanje, procesija i predstava zajednice ovisnika Čenakolo samo su dio bogatog programa. Festival mladih je prije svega duhovna obnova, kazao je župnik fra Zvonimir Pavičić. Kao i uvijek započinje prvi dan kolovoza krunicom, molitvom krunice, zatim će biti misa i klanjanje nakon mise, a onda idu oni dani ujutro započinje molitva krunice u 6 sati na podbrdu, a od 9 sati započinju molitva jutarnja, kateheze, svjedočanstva i ono uobičajeno što ide pjesma uz Međunarodni zbor mladih. Na samim počecima Mladi fest je zamišljen kao molitveni susret mladih kojeg je pokrenuo pokojni fra Slavko Barbarić već davne 1990. godine kada je okupio 100 mladih, 2 svirača s gitarom te nekoliko pjevača u zelenom šatoru. A danas je to ogroman projekt, festival na kojem dolaze mladi iz cijelog svijeta.